Ja sam Kristina Ukalović, voditeljica Poliklinike Bagatin. Ponudu tretmana tijela naša poliklinika uvrstila među prvima u Europi i prva u Hrvatskoj, revolucionarni Zerona laserski tretman za smanjenje obujma i oblikovanje tijela. Zerona je klinički dokazan tretman hladnim laserom sa FDA certifikatom sigurnosti, koji na siguran način prodire u kožu i uzrokuju razgradnju masnih stanica. Svaki tretman tijela u našoj poliklinici započinje konzultacijama s našim doktorima ili specijalistima. Na konzultacijama detaljno pregledavamo kritična područja te fotografiramo i mjerimo klijenta kako bi se kasnije lakše pratio napredak. Osim pregleda trenutnog stanja, procjenjuje se broj potrebnih tretmana za postizanje željenih očekivanih rezultata. Broj tretmana varira od osobe do osobe, a najbolji rezultati postižu se redovitim dolascima i obavljanjem minimalno 6 tretmana koje je potrebno napraviti u 2 tjedna. Na početku svakog tretmana iznimno je važno dobro postaviti svaku sondu. Kut mora biti pravilno postavljen, a udaljenost svake sonde mora biti oko 10 cm. Važno je da se zrake preklapaju jer je na taj način efekt još bolji. Kod Zerona tretmana hladna laserska zraka stvara poru na masnoj stanici, kroz koju sadržaj masne stanice izlazi van. Potom se prirodnim putem izlučuje kroz limfu i mokračni sustav bez negativnog utjecaja na razine kolesterola i triglicerida. Za vrijeme tretmana opušteno ležite sa zaštitnim naočalama prvo s jedne tretirane strane 15 minuta, a zatim 15 minuta na drugoj strani. Za vrijeme cijelog tretmana nadgledamo vas kako bi se uvjerili da laserske zrake na pravilan način rade na tijelu. Nakon svakog Zerona tretmana u našoj poliklinici slijedi 30 minuta limfne drenaže koja će dodatno izdrenirati tijelo, ubrzati detoksikaciju te stimulirati prirodni proces izlučivanja masnoće i štetnih tvari putem limfnog sustava što će doprinijeti još boljem rezultatu. Tretman Zeronom ne zahtijeva vrijeme oporavka. Vrlo je važno dolaziti redovito na tretmane svaka 2-3 dana. Isto tako, važno je unositi veću količinu tekućine, barem 2-3 litre dnevno. Reducirati unos ugljikohidrata kako izbaciti i alkohol i kofein, jer znamo da alkohol i kofein usporavaju limfni sustav. U Poliklinici Bagatin dodatno preporučujemo uzimanje suplementa SkinSci by Reviderm, body contouring koji će nam dodatno pomoći izdrenirati tijelo i napraviti detoksikaciju organizma. Gotovo svaka žena na svome tijelu ima određene problematične zone kojima niti dijetom niti vježbanjem ne mogu doskočiti. Zato sam bila oduševljena djelovanjem tretmana Zerona. Već nakon prvog tretmana obujam mojih bokova bio je smanjen za čak 3 cm. Zerona tretmani ne samo da su bili bezbolni, nego su bili čak i relaksirajući. Za vrijeme trajanja programa pridržavala sam se svih uputa osoblja Poliklinike Bagatin. Sve je to rezultiralo vidljivim smanjenjem obujma na području mojih bokova. Ne bojim se više nakupljenih centimetara, jer za mene je tu Zerona.